Dejan Dragojević već mjesecima važi za jednog od najaktuelnijih zadrugara. Njegova potrasna priča o lošim porodičnim odnosima uzdrmala je i javnost, a kada ga je suporga Dalila pre nekoliko mjeseci prevarila sa Filipom Carem, na njegove oči i usred realitija u koji su ušli zajedno, Dejan je zadobio brojne simpatije i podršku naroda. Iako je bio na korak do pomirenja sa Dalilom, Dejan je nakon proslave Srpske nove godine kada je sebi razbio glavu flašom i čašama, doneo odluku da se potpuno distancira od supruge, te da ne obnavlja nikakav kontakt i vezu sa njom. Ova odluka se ispostavila kao ispravna. Budući da se Dalila vratila svom ljubavniku Filipu caru, a Den je otpočeo vezu sa Aleksandrom Nikolić. O svim ovim borbama, neizmjernoj tuzi, bolu kao i poniženju koje je doživao javno, Den je govorio pred kamerama emisije premijera Weekend Special koja će se emitovati sutra. Den je ovim povodom izveden van kapija realitija, a sve vreme je plakao dok je pričao o svom životu, porodici i krahu petogodišnjeg braka. Nema sumnje da će ova emisija biti veoma potresna, a šta je sve Dragojević otkrio saznaćemo u nedjelju.